Ja sam došao, rođen sam u Bjelovaru 59. godine, to je grad 80 km od Zagreba. I moj otac koji je bio gastarbajter u Njemačkoj je doveo mene i mog starijeg brata Stojana, Stojka, na probu u nogometni klub Dinamo, jer su tati rekli da su sinovi jako talentirani, da li on ima interesa da mi probamo u Dinamo. I tata je moj, naravno, kao i svaki čovjek, kao što je iz ekonomskih razloga 56. godine otišao trbuhom za kruhom u Slavoniju ili na početak Slavoniju, u grad Bjelovar, jer su rekli da je tamo žitnica, da će se obitelj prehraniti. Tako je i tata, jer je bila ta mogućnost 71. godine da ja i Stojko dođemo u Dinamo na probu, to učinio. Mi smo na probi prošli i samo da vam kažem da moj stari brat je igrao u generaciji Zajca, Krančara i drugih igrača i bio jedan od najboljih igrača u to vrijeme. A ja sam bio mlađi od njega i bio sam jedini reprezentativac Jugoslavije tada u dobi do 15. godine iz Dinama. Bio sam jako dobar igrač. Međutim, došao je tada moj prijatelj i jedan veliki nogometni trener i Dinamova legenda, profesor Zdenko Kobeščak, koji je tada uz pokojnog Miljana Miljanića imao najveću diplomu na prostoru bivše Jugoslavije i rekao je da to što smo mi kao generacija radili, da to ništa ne vrijedi, i istarao cijelu generaciju iz Dinama, pa tako i mene. Inače, ja sam bio kapetan Dinama i bio sam reprezentativac Jugoslavije. Svijet mi se srušio. Međutim, tada nisam znao u stvari koliko mi je uslugu napravio, jer sam se onda zainatio. Zoran se rodio tada u Zagrebu u Zajčevoj bolnici 71. godine. I moj stari brat Stojko je igrao nogomet. Igrao je i u Hajduku, oni koji ne znaju, moj brat je igrao za Hajduk 78. godine i to Hajduk koji je trenirao najveći trener ovih prostora, Tomislav Ivić. I Hajduk koji je postizao najveće rezultate u povijesti Hajduka sa Šurjakom, Žungulom, Mužinićem, Rožićem i drugim hajdučkim veličinama. I sjećam se, moj brat je igrao za Hajduk zadnju utakmicu na Plinari koju je Hajduk sa Vardarom igrao 0-0. Ja sam bio jedan od onih gledatelja koji imao privilegiju gledati zadnju utakmicu pod Plinarom. A onda se Zoran rodio 71. i Zoran je posle znamo da je napravio karijeru i nogometnu i trenersku. Meni je Dinamo iznad života. Ja ove godine slavim rijedak jubilej, a to je 50 godina neprekidnog boravka i rada u Dinamu. Znači, došao sam 71. kao 11-godišnjak i nikad se nisam maknuo sa stadiona Maksimir. Uvijek sam bio u nekoj tamo ulozi i uvijek mi je Dinamo bio iznad života. Na tom stadionu sam gledao, između ostaloga, utakmice sa drveta iz Maksimirske šume, koje je tada drvo bilo veće od sjeverne tribine. Sjećam se, tada su u Dinamo došli centarfor iz Čelika Zenice, Alojz Jerenić i čuveni Josip Lalić, vezni igrač, također iz Čelika Zenice. Pa sam onda vodio navijanje Dinama sa istočne tribine u odijelu kad je Hari Škoro došao u Dinamo, kad smo pobijedili Crvenu zvezdu sa 1-0. Ja sam vodio navijanje sa istočnog stajanja i sjećam se da sam bio nakon utakmice odmah prebijen nemilice od zapovjednika policijskog, tadašnjeg milicijskog osiguranja, gospodina Bogunovića. Bio sam sav u krvi i tadašnji predsjednik
Dinama Ivo Vrhovec, koji je bio gradonačelnik grada Zagreba, a njegov brat je bio potpredsjednik izvršnog vijeća Jugoslavije, me izvuko krvavog ispod tih pendreka, a isto tako vodio sam navijanje Dinama 86. na punom poljudu, kad je Dinamo pobjedio Hajduka 4-1, a prije toga smo u Banovićima ovdje u Bosni i Hercegovini izgubili od NK Banovića u kupu, pa je čuvena veličina splitska Miljenko Smoje napisao na prvoj stranici Slobode Dalmacije: jebeš pobidi tvaki Dinamo. Tup! Dinamo 4 komada usred Splita. Ja sam vodio i u nekoj drugoj prilici ću vam pokazati slike, vidjet ćete mene na onoj tamo dijelu zapadnom gdje su uvijek u kavezu Dinamovi navijači, gdje ja vodim navijače Dinama. To mi se čisto pričam da vidite da ja imam neku prošlost, da ja imam neki početak sa Dinamom, znači kao navijač, kao igrač, kao vođa navijača i posle ovo sve što je javno poznato. Prvi put kad sam ozbiljnije preuzeo brigu za skrb Dinamo, to je bilo 1992. godine, kad je započeo rat na ovim prostorima, kad se Hrvatska odcijepila, kad je predsjednik Hrvatske države bio pokojni Franjo Tuđman, koji je bio sigurno najveći navijač Dinama u povijesti. Neka mi svi drugi navijači i velikani ne zamjere, ali ima takvog navijača kakav je bio Tuđman, to je naprosto nemoguće. On je dolazio na Dinamove treninge, a kao li na Dinamove prijateljske ili službene utakmice. I Dinamo je u prvoj natjecateljskoj sezoni, koja se igrala u 4 grada, ako se sjećate, nije se moglo igrati sve na cijelom teritoriju, nego se igralo u 4 grada, Hrvatska koja su bila slobodna, koja nisu bila okupirana, i Dinamo je završio na sramotnoj 5. poziciji. Tad je predsjednik Dinama bio pokojni Šojić, trener Dinama pokojni Marković, Dinamo je bio 5. i da bi bilo bluz na kraju svega, izgubili smo u finalu od Zaprešićkog Intera koji je vodio Ilija Lončarević, i Inter Zaprešić nas je porazio u finalu kupa. Možete se misliti, Dinamo 5. u prvom hrvatskom prvenstvu u Slobodnoj Hrvatskoj i poraženi u finalu kupa od Diva i Zaprešića. Ja nisam to tada mogao gledat. Ja sam napravio puč i doveo sam legendarnog Čiru Blaževića u Dinamo. Odmah sljedeće godine smo bili prvaci.